Zdravo! U ovom videu pokazat ću vam korektivne vježbe za ravna stopala iz mog ličnog iskustva jer sam ja kao mali imao ravna stopala. Kao prvo, treba hodati na prstima i petama neizmjenično. Znači, najbolje po tepihu u kući, bosih nogu. Tako. Znači, duže može se hoda, ovo ja ukratko pokazujem. A zatim, na spoljnjem i unutrašnjoj strani stopala. Znači, ovako malo. Tako. To je prvi savjet. Drugi savjet je da se oslonimo o ormar vrata ili zid rukama i podižemo se naizmjenično na prste i na pete, malo zadržimo. Ova vježba je za mišiće stopala, a također je dobra i za jačanje listova. To je to. I treći najvažniji savjet je da prstima hvatamo ubrus ili platnjenu maramicu. Ovako. Eto. Toliko za sada, srdačan pozdrav.